Treći dan od proglašenja epizode pripravnosti Živinice izgledaju ovako. I nije prvi put da se u Živinicama proglasi ova epizoda. Već je nekoliko puta to učinjeno, a Živinice su već godinama u vrhu liste najugroženijih područja kada govorimo o zagađenosti zraka. Smanjenju aerozagađenja svakako bi doprinijela toplifikacija ovoga grada, koja je započeta već prije nekoliko godina. U 2020. bi mogla biti okončana faza izgradnje sekundarne mreže toplifikacije. Za ovu namjenu vlada Tuzlanskog kantona će osigurati sredstva. Dogovoreno je na današnjem sastanku resornog ministra Elvira Rožnjakovića, premijera Tuzlanskog kantona Danijela Tulumovića i gradonačelnika Živinica Samira Kamenjakovića. Ja ću predložiti sutra na vladi da ide jedna odluka u smislu 1 milijun kubnih maraka iz naknada Ministarstva prostornog uređenja i zaštite okoliša ili namjenskih sredstava da ide upravo na ovaj dio oko toplifikacije grada Živinica, to jest da pokušamo smanjiti aerozagađenje ovdje, to jest na nastavak jelosu na izgradnju sekundarne mreže grada Živinica. U tom smjeru razgovarali smo i o promjeni zakona federalnom nivou, preraspodjeli sredstava da ne dobiva samo grad Tuzla, nego i općina Lukavac i grad Živinice, pošto su također ugroženi tim proizvođačem električne energije, odnosno gasovima koje oni puštaju. Toplifikacija Živinica bi bila važan faktor u smanjenju zagađenosti zraka. Cijeli projekt bi ovom dinamikom mogao biti okončan za 2 godine, istakao je gradonačelnik Kamenjaković. Prvih 550.000 maraka možemo povući odmah, u toku godine ćemo i ostatak, i to je zaista bilo važno da sekundarnu mrežu u potpunosti završimo i da bismo mogli dovršiti do 2022. u potpunosti toplifikaciju grada Živinice. Inače, budžet Živinica za ovu godinu predviđen je u iznosu većem od 26 miliona maraka. Dio sredstava bit će usmjeren i na projekte toplifikacije, rečeno je ovom prilikom.